Kao i svake godine, i ove godine smo povodom blagdana Svetog Nikole pripremili malu predstavu i podelu paketića za djecu koja pohađaju nastavu iz hrvatskog jezika s elementima nacionalne kulture i katoličkog vjeronauka. Djeca će nam se predstaviti pričama o životu Svetog Nikole, recitacijama posvećenim Svetom Nikoli, igrokazom, a također će nam se predstaviti mladi tamburaši Hrvatskog kulturnog centra Srijem. Želio bih se zahvaliti Hrvatskom kulturnom centru Srijem i Hrvatskom nacionalnom vijeću koji su osigurali paketiće, vjeroučiteljici Sari Žurovski koja je pomogla u pripremi programa, kao i Oliveri Golijanin koja je osmislila pozornicu i ukrasila. Želio bih sve pozdraviti i poželiti ugodnu večer, a sada bih pozvao biskupa da se on pozdravi. Pa i vi su se pozdravili, zaista mi je velika radost ovako u velikom društvu, mladih, velikih ljudi mogu nazočiti i da vam čestitam Svetoga Nikolu. Ja vjerujem da ste svi se dobro pripravili za ovaj događaj, da ste dobro očistili svoje čizmice kako bi Sveti Nikola mogao doneti neke od ovih svojih poklona, jer sam čuo da ste bili jako dobri u proteklo vrijeme. Jer ste bili dobri? Da! Sigurno? A što kažu mama i tata? Oni su ostali skoro bez riječi, ali su se slatko nasmijali, znači bili ste poprilično dobri. Evo, zahvaljujem svima koji su organizirali ovaj lijepi događaj uoči blagdana Svetoga Nikole, sveca koji je tako blizak malome čovjeku, pogotovo malenima, kao što ste vi, i želi vašu dobrotu nagraditi. Pa to je poziv da svakim trenutkom, u svakom danu, osobito u školi, kad dođete isto i na misu i na vjeronauk, budete uvijek dobri i vjerni. Može? I dogodine će onda sigurno Sveti Nikola doći i ponovno vas nagraditi. Pozdrav svima, pozdrav vašem župniku, monsinjoru i veličasnom Ivici i svima vama ovdje okupljenima i neka ovo svečano slavlje počne, neka nam dođe Sveti Nikola. Može? Može. na nepoznati datum u 3. stoljeću. Kao mladić radio je u ribarskoj floti svoga oca, da bi se potom zaredio. Potaknu snažnu želju za širenjem dobrote i ljubavi. Do posljednjega doma snage posvećen svojoj misiji pomaganja drugima i u borbi za poticanje ljubavi prema bližnjim. Preminuo je iscrpljen od muka 6. prosinca 327. godine. Pokopan je u gradiću Mira, također u Turskoj, da bi mu tijelo kasnije bilo preneseno u grad Bari u Italiji. Tamo se i dan danas nalazi njegove relikvije. Slavi se kao svetac u katoličkoj i pravoslavnoj crkvi. Uz malo kojeg sveca vezuje se toliko legendi koje se prenose sa generacije na generaciju kao uzni poput. Većina njih nastala je u kasnom srednjem vijeku. Priča se tako, recimo, kako je jednom postojao brod koji je upao u opasnu oluju nasred mora. Mornari molili Nikolu, koji je baš kao Isus imao sposobnost smirivanja morskih valova, da smiri more i on je to učinio te im na taj način spasio živote. Upravo zbog ove legende Sveti Nikola danas se smatra zaštitnikom mornara. Druga priča, pak, kaže kako je jednom prilikom svojim blagoslovom spasio dijete kojemu je zapela riblja kost u grlu. Upravo zbog toga također da se smatra i zaštitnikom djece. Ipak, najviše ljudi pobavite djeca. Danas ga najbolje zna po priče o darovima koje donosi svakog 6. prosinca. Sve počelo legendom koja kaže kako je onom živio čovjek nepoznati imena koji je bio dobrostojeći, ali zbog gubitka carske milosti izgubio sa svoj ime. Bio otac 3 neudate kćeri, no one nisu mogle pronaći supruga, jer ono siromašan nije mogao ponuditi milost. Sveti Nikola doznao je da će ovih djevojaka te uzeo vrećicu koju je napunio zlatnicima, a potom ju umotao u platno. Onda se po noći potajno prišuljao kući od siromašenog oca i nesretnih djevojaka, te mi ubacio zlatnike kroz prozor.
Kako je svota bila velika, otac ju iskoristio kao miraz pomoću kojeg je udao najstariju kći. Potom se isto ponovilo s njenom mlađom sestrom. Što se tiče samo kraja ove priče, a koji se odnosi na treću kći, poučen pozitivnim iskustvom, otac je pretpostavio kako će se nepoznati dobrotvor ponovo pojaviti i odlučio ga je sačekati. Kada je Nikola doista došao i ubacio novčiće za nju kroz prozor, otac ga je zaskočio i prepoznao ga. Mada ga je Nikola preklinjao da nikome ne otkrije istinu, radostan i nada se zahvalan otac nije se mogao suzdržati i tako se proučio glas o Nikolinom dobročiniteljstvu. Kraj ove legende ima i drugu verziju prema kojoj je Nikola unaprijed shvatio da ga djevojčin otac čeka, koji je odlučio umjesto da ubaci zakon kroz prozor, popenjati se na krov i ubaciti iskroz dimnjak. Kako su se na otvorenom ognjištu srušile čarape, zlatici su pali u njih. Od toga se do dana današnjeg održala tradicija da djeca u noći između 5. i 6. prosinca rješavaju čarape ili čizmicu uz dimnjak ili na kroz prozor kako bi se ujutro probudile i u njima pronašli dar. Prozora blista, čizmica čista, starca svetog čeka stiže iz daleka. Kad u sate rane, plavo jutro svane, prva bit će stvar, potražiti dar. Kosu nasta mala, zasjaće zdjene, starče sveti hvala, misliš i na mene. Od čistoće zapostoje, čekajući radoznale što će se to s njima zbiti, tko će to njih posjetiti, darovima napraviti. A nožice dječje male, što ih one dane briju, od umora pozaspale, pa čudesne snove snije. Dobri svetac, što se štuje, kroz noć hladni put putuje. Nikola mu ime sveti, darove će sad donijeti. Nestrpljivo jutro rano, prozori se otvaraju. Znatiželjne ruke male, k čizmicama pohitaju. Priznati se ipak mora, nismo uvijek dobri bili, ali svetac oprašta nam jer smo mu se pomolili. Pa je želje ispunio, čizmice u prozorima, darovima napunio. S poznatom kapom i poznačenim štabom. Putova si putem svemirskih davina. Pjevali smo pjesmu tebi i tako te sveče zva. Čekala te djeca sva su, a najviše baš mi mali. Znamo da si dobar bio za život zemljog svog. A sad u svom rajskom dvoru za nas moliš dragog Boga. Djeca ti kliču hvala za sve lijepe dare koje ćeš nam podijeliti iz te velike košare. Pri odlasku šapćeš nam na uho s njima, podijeli svoj dar sa siromašnima. Nikada me još pevao nije, samo ne znam gdje se cijelo krije, ali ni to važno nije. Važno je samo što sam njegovi već za mene i za svu djecu krije. Bravo. Tiho, djeco, tiho sada, tamna noć već svuda pada, već po gradu niko bijeli, dobroj djeci dare dijeli. Biskupska mu kapa bijela uzdiže se iznad čela, poput snijega bijela brada, dolje mu do pasa pada. Duga mu do zemlje halja, hodajući se za njim valja.
Još će Niko sjedokosi, štapu u jednoj ruci nosi, vesele se, raduju se, djeca malom svetom Niki. Ali ne samo mala deca, raduju se i veliki. Djeca znaju da je dobar i predobar. Svet Niko sveti i djetetu da će dobro nešto on donijeti. Zar veliki ljudi od njega ništa na dar dobit neće? Hoće, da zajedno veselje im bude veće. Naša radost i veselje i vaša će radost biti. Time hoće Niko sveti vas velike veseliti. A vas eto pozdravljamo, dobrodošli danas s nama. Kraj prozora blista čizmica čista. Starce sve to čeka, stiže iz daleka, kad u sate rane plavo jutro svane. Prvo bit će stvar potražiti dar. Ko su našca malo, zasjet će zvijene. Starče, sve ti hvala, misliš i na mene. Kad ulicom noćas prođeš, zavidi u prozor moj. U čizmicu nalaštenu tiho stavi poklon svoj. Ne mogu te čekat više jer mi oči sklapa sam. Za dar hvala i još nešto. Čestitam ti imendan.
Luce, opet si došao. Odlazi već jedno. Odlazi. Biskupe, pa neću ti ja ništa, samo šibe da poberem. Ali vidi, imamo ovdje zločeste djece. Treba ih kazniti. Malo šibom, malo lancima. Nek se samo plaši. Kako se ovdje nema zločeste djece. Odlazi već jedno. Ali biskupe, dobra djeca, ti njima vjeruješ? Samo malo štamo, malo se plaše. Samo malo, može. Pa ne može, odlazi već jedno. Ovo su sve dobra djeca. Odlazi. Odlazi. Dječiće, ovdje je sad već prijatelj. Reći ću vam jednu izreku, a vi je zapamtite. Bolje je svašta jesti nego svašta pogoditi. Ja vjerujem da ste vi svi bili dobri, ali da li zaista jeste bili dobri? Da. Ajde malo jače da vas čujem, da govorite u bednju. Biskupe, čukješ ti još mene, nagunut ću ja prije tebe. Oterat ćemo te djece i ja. Ova djeca vole mene, svoga svetog Nikolu. Odlazi. Djeco, sada možete pristupiti dodjeli darova.